17 ugovora ukupne vrijednosti 3,8 milijuna eura kojima se doprinosi poboljšanju kvalitete života, postiže održivi gospodarski razvoj i sprječava daljnje iseljavanje s prostora Like. Na samom početku današnjeg programa iznimno mi je čast pozdraviti predsjednika Vlade Republike Hrvatske, gospodina Andreja Plenkovića. Predsjednicu Vlade za društvene djelatnosti i ljudska prava, gospođu Anju Šimpragu. Uvaženu saborsku zastupnicu, gospođu Aniku Pocrnić-Radošević. Ministra regionalnog razvoja i fondova Europske unije, gospodina Šimpragu. Županije, gospodina Enisa Petrića. Gradonačelnika grada Bosnića, gospodina Karla Starčevića. Sve vas, poštovane gradonačelnike i načelnike, korisnike ugovora i predstavnike medija. Naši današnji domaćini, grad Bosnić, ali i Ličko-senjska županija, mogu se pohvaliti brojnim projektima koji su uljepšali kako ovaj prekrasan grad, tako i prelijepu Ličko-senjsku županiju. Stoga bih za početak pozvala župana Ličko-senjske županije, gospodina Enisa Petrića, da nam se obrati sa par riječi. Poštovani župane. Poštovani premijer, poštovana potpredsjednice Vlade, ministre Erlić, cijena saborska zastupnice, dragi načelnici, općina s područja Ličko-senjske županije, pročelnici, predstavnici medija. Svima vam u stvari želim još jednom dobrodošlicu u Ličko-senjsku županiju, kada obilježavamo u stvari i 200 godina od rođenja Ante Starčevića i u 25. jubilarnu jesen u Lici. Gledajući u stvari tu manifestaciju, tu prezentiramo naše tradicionalne običaje i kulturu Like. S druge strane, ovim putem sam posebno ponosan i zahvalio se predsjedniku Vlade, gospodinu Plenkoviću, što je u posljednjih 2 godine, od kada sam župan, imao veliki suport prema Ličko-senjskoj županiji, prema jedinicama lokalne samouprave, predajući kroz projekte koje daje Vlada Republike Hrvatske prema Ličko-senjskoj županiji. I možemo kazati da smo danas ponosni, u stvari, zahvaljujem se i ministru Eroću, što kroz program Linka smo osigurali dodatnih 15 ugovora za realizaciju na području Ličko-senjske županije, ali jednako tako još i 2 ugovora koji pripadaju u stvari području Zadarske županije, ali teritorijalno povijesnim granicama Like za općinu Gračac. Ovim putem još jednom svima se zahvaljujem što ste se ovdje odazvali, kasnije ćemo u neformalnom druženju još malo popričati i evo, ja bih sada završio svojim još jednom hvala svima na odazivu. Hvala vam, župane, a sad bih zamolila i ministra regionalnog razvoja i fondova Europske unije, gospodina Šimpragu.
svima, evo ja vas sve skupa srećno pozdravljam. Ako mogu ja bih ovako sljedeći, ja mislim da je uredno, da se čujemo dobro. Drago mi da smo danas ovdje, pozdrav saborsku zastupnicu, naravno pozdrav predsjednika Vlade, prije svega i potpredsjednicu i drago domaćina Župana, kao i gradonačelnika Gospića i sve vas ovdje. Gradonačelnike i načelnike koji su danas tu, drago mi da smo danas ovdje baš u svrhu obilježavanja i poznate manifestacije Jesen u Lici i da je kroz program regionalnog razvoja fondova Europske unije na neki način najbolji način obilježavamo sa ovim programom koji se pripremao evo, već neko vrijeme, rekao bih kroz prošlu godinu kada je začela ta inicijativa sukladno programu Vlade da se realizira ovaj jedan poseban program i danas smo evo tu uz prisustvo predsjednika Vlade kako bi realizirali ovih 4 milijuna eura iz programa Lika i 17 projekata koji će se realizirati u okviru toga programa, dakle dodijelit će se ugovori za te projekte. A time se zapravo realizira jedna dugoročna težnja gradova i općina sa područja Like koji su željeli imati jedan poseban program kojima se zaokružuju njihove razvojne potrebe koje znamo da ima i s kojima stalno komuniciramo i razgovaramo na tu temu i da se kroz takav jedan program zapravo stvori jedna razvojna poluga koja će omogućavati daljnji rast i razvoj Like. Ovim programom mi smo to sada dobili, dakle stvorena je jedna posebna alokacija sredstava u okviru programa Ministarstva regionalnog razvoja fondova Europske unije. Ono što je važno tu naglasiti da je ta sada poluga trajno uključena. Dakle, ovdje se ne radi nekako jednokratnog programa i jednokratne vrste potpore koje ćemo sad realizirati jednokratno ove projekte, nego trajno ovaj program koji će se realizirati u okviru programa Ministarstva regionalnog razvoja i fondova Europske unije. Tako da bi se ja zahvalio na tome, prije svega naravno predsjedniku Vlade koji je omogućio da u okvirima programa Ministarstva regionalnog razvoja i programa Vlade nastavimo jačati programe od interesa za regionalni razvoj Republike Hrvatske, ali ovdje konkretno i gospodinu Županu Ernestu Petriju koji je zapravo pomogao oko svega ovoga i inicirao, ali i omogućenu kvalitetnu koordinaciju sa svima vama gradonačelnicima i načelnicima kada se taj program morao napisati, napraviti i stvoriti da bi bio u ovom obliku kakav je danas. Vjerujem kako će pomoći svi ovi projekti i sami program da se iskoristi potencijal ovoga kraja. Tu ima raznih projekata, od projekta škole, tržnice, poduzetničkih centara, javne komunalne infrastrukture koje ćemo danas dodijeliti i svi su ovi projekti zapravo izvjesno važni za ovaj kraj. Samo ću napomenuti da mi ovdje zaokružujemo ciklus naših programa koji imamo unutar Ministarstva regionalnog razvoja fondova Europske unije. Uz to još imamo naravno program za Slavoniju, Baranju, Srijem, Banovinu, Gorski kotar i Dalmatinsku zagoru, što je jedan dodatni iskorak u kontekstu regionalne politike. Mi sad zapravo imamo nikada više tih programa za regionalni razvoj, čak 9 vrijednosti 60 milijuna eura koje provodimo, dok prije recimo 5-6 godina su ti iznosi bili kudikamo skromniji, da je 20 milijuna eura. Time dakle, dajemo snažan jednu podršku regionalnom razvoju kroz ove regionalne programe. Evo, ja mi se zahvalio naravno svima vama koji su sudjelovali u tome i naravno evo svima koji su to omogućili. Dodatno, naravno, tu su i sredstva europskih fondova koje koriste i vi kao općine i mi koje stvarno prilike kroz europske fondove za ujednačen regionalni razvoj. Unutar toga naglasimo i Pitu, tu nam je Gospić koji je ostvario Liku sa svojih 1,5 milijuna eura, dakle ima pravo pristupa tom posebnom mehanizmu za gradove, kao i ostale programe poput Osmolajska, Pomonti i ostalih regionalnih programa za koje kažem nikada više sredstava iz europskih fondova smo uspjeli usmjeriti prema različitim krajevima Hrvatske sa odnosno područjima sa razvojnim potencijalom, bilo da se radi o brdsko-planinskim područjima. Tako da ja neću dalje duljiti, zahvaljujem se još jednom svima, apeliram i dalje da pratite naše natječaje, cijeli niz natječaja je sada u tijeku Ministarstva regionalnog razvoja koji je i fondova Europske unije koji će biti otvoreni i do kraja godine i od početka sljedeće godine, tako da vjerujem da ćemo još prilike surađivati na svima od njima i evo u jednom partnerskom duhu nastaviti razvijati projekte koji su od interesa za razvoj Like.
Hvala vam lijepa, čestitam svima i vjerujem kako ćemo svi zajedno nastaviti gledati kako se Liga razvija i raste u sve ove programe koje zajednički radimo. Hvala lijepo.